Lige prvaka bio je sa vekom 28-25. Igrali su bez Ivana Balića i Manuela Štrleka. Ovaj poraz ipak nije ugrozio drugo mjesto u A skupini i plasman u osminu finala. Hokejaši Medveščaka ponovno su slavili u Ledenoj u pretposljednjem kolu drugog dijela regionalne lige. Medvjedi su u domu sportova pobjedili Red Bull iz Salzburga bilo 5-3 i zadržali su drugu poziciju na ljestvici. U posljednjem kolu prije doigravanja naš klub će sutra ugostiti Albo Volan u izravnom dvoboju